Objašnjenje frazalnih glagola sa take na engleskom jeziku. Dakle, frazalni glagoli čine fraze koje imaju funkciju glagola. S tim da dotična fraza ima drugačije značenje od značenja pojedinačnih riječi koji zapravo čine tu frazu. Dakle, frazalni glagoli su najčešće sastavljeni od glagola i prijedloga, od glagola i priloga i mogu da budu sastavljeni od glagola i prijedloga i priloga. Dakle, da sada vidimo koji su to najčešći frazalni glagoli sa take na engleskom jeziku. Take back. Take back zapravo znači povući, međutim može da znači i vratiti nazad. Dakle, take back what you said. Povuci to što si rekla. Take back what you said. Međutim, može da se upotrijebi i u smislu take it back to her. Vrati to njoj. Dakle, take back, povući ili vratiti. Naprimjer, take inače znači uzeti. Međutim, take apart kada se nađe u rečenici sa apart znači rastaviti. Dakle, apart zapravo znači rastavljeno ili nešto što nije zajedno. He took apart my camera to fix it. Rastavio mi je aparat kako bi ga popravio. Dakle, take apart, rastaviti. He took apart my camera to fix it. Take up. Take up znači početi učiti nešto. Međutim, najčešće se odnosi na hobi, na nešto što mi radimo iz ljubavi. Naprimjer, she took up learning English. Počela je učiti engleski. Međutim, prije nego što nastavimo dalje, moram da vam napomenem da take up, odnosno svi frazalni glagoli, se mogu da upotrebljavaju u različitim vremenima. Take up, to je osnovni oblik, naravno, a took up se odnosi na prošlo vrijeme. Dakle, počela je prije. Dakle, nije sada počela da uči engleski jezik, već je počela nekada prije. Dakle, take up, početi učiti nešto ili početi baviti se s nečim. Naravno, iz hobija. Take after. Take after znači biti sličan nekome u porodici. Dakle, take after ne znači uzeti nakon, već da je neko sličan nekome. She takes after her mother. Slična je svojoj majci. Dakle, na majku je, kao što bismo rekli. Dakle, imamo she takes, znamo da je u pitanju sadašnje vrijeme, odnosno present simple. She takes after her mother. Slična je svojoj majci. Take away. Take away znači oduzeti. Naravno, kada je neko nešto uradio i onda za kaznu mu neko nešto oduzme. Dakle, u ovom slučaju to je my mom took away my phone. Mama mi je oduzela telefon. Ili, na primjer, she took away my favorite toy. She took away my favorite toy. Oduzela mi je omiljenu igračku. Dakle, take away znači oduzeti. A naš primjer je my mom took away my phone. Take four. Dakle, take four se najčešće upotrebljava kada, na primjer, mislite da je neko vama poznat, međutim se na kraju ispostavi da ta osoba vama uopće nije poznata. Dakle, zamijenili ste tu osobu sa nekom drugom. Dakle, take four, pogrešno misliti da je neko drugi. I took you for Sarah.
Mislila sam da si ti Sarah. Dakle, ali nisi, naravno, pogriješila sam. Dakle, take four, pogrešno misliti da je neko neko drugi. Naš sljedeći frazalni glagol je take off, odnosno u ovom slučaju to je skinuti. Međutim, take off se može da upotrebljava u različitim situacijama i naravno prijevod zavisi od smisla rečenice u kojoj se ovaj frazalni glagol nalazi. Dakle, take off u ovom slučaju je skinuti. He took off his coat. Skinuo je jaknu. Kada je u pitanju prošlo vrijeme, međutim, mi možemo i da kažemo take off your coat, skini jaknu. I naravno, tada se rečenica nalazi u sadašnjem vremenu, jer se radnja upravo događa u momentu govorenja. I naravno, kada se radnja događa u momentu govorenja, to je glavna karakteristika za present simple. Dakle, vraćamo se našem frazalnom glagolu. Take off, skinuti. He took off his coat. Skinuo je jaknu. Take off. Dakle, kao što smo već rekli, frazalni glagol take off se može upotrebljavati u različitim situacijama i da ima različiti smisao. Na primjer, u ovom slučaju take off ne znači skinuti, već znači pobjeći ili brzo otići negdje. He took off running. Pobjegao je trčeći. Dakle, pobjegao je od nečega. Dakle, bježi. He took off running. Take off, pobjeći ili brzo otići. Take off u trećem smislu znači krenuti, u smislu na uspjeh, da vam je konačno nešto krenulo. My business has taken off. Dakle, biznis mi je krenuo. Dakle, počelo je da se napreduje, da se ima koristi od toga. Take off, krenuti u pozitivnom smislu, u smislu uspjeha. I naravno, naš frazalni glagol take off ima još jedno značenje, a to je, odnosi se naravno na avion, kada avion polijeće. Dakle, the plane is taking off. Avion polijeće. I naravno, to nismo uvrstili u ovaj video, međutim, evo sada sam naglasila da ima još jedno značenje, a to je poletjeti. Take off. Međutim, u ovom slučaju, take off znači krenuti u smislu uspjeha. Kao što smo već rekli, take off može da znači krenuti ka nečemu boljem, ka uspjehu, dakle konačno je nešto krenulo. Može značiti da se nešto treba da skine i naravno take off kada avion polijeće i take off u smislu da neko bježi. Take out. Take out ima više značenja također. Dakle, ovaj frazalni glagol se može da upotrebljava u više situacija. U ovoj situaciji se odnosi na nekoga kada želi nekoga drugoga da izvede na spoj, na date, na sastanak i tako dalje. I took her out on a date. Izveo sam je na spoj. Međutim, take out može da znači i podići, u smislu kada se ide u banku da se podigne novac. Take out some money. Podigni malo novca. Ili if you are going to the bank, take out some money. Ako ideš u banku, podigni malo novca. Dakle, take out, izvesti nekoga na spoj. I took her out on a date ili podići novac u banci. I imamo take over, a take over znači preuzeti. They took over my company. Preuzeli su moju kompaniju. Take over, preuzeti. I imamo take two. Take two
zapravo se odnosi na nešto što se lako i brzo može da nauči. She has taken to swimming. Brzo je naučila plivati, dakle to je prija. Take to, brzo nešto savladati, naučiti, shvatiti. She has taken to swimming. Brzo je naučila plivati. Take on, zaposliti nekoga. They took on new staff. Zaposlili su novo osoblje. Međutim, take on također može da znači da je neko na sebe preuzeo više odgovornosti. Dakle, she takes on so much responsibility. Dakle, ona na sebe uzima mnogo odgovornosti. Dakle, iako ne bi trebalo. Take on u ovom slučaju i primjeru znači zaposliti nekoga, da to ne zaboravimo. They took on new staff. I naravno, take on kada čujete ili kada pročitate, može da znači da neko na sebe preuzima nešto više nego što bi trebalo. I imamo take aback. Take aback znači biti zatečen. I was taken aback by her behavior. Bila sam zatečena njenim ponašanjem. Dakle, take aback, biti zatečen. I was taken aback by her behavior. I to bi bilo to. Nemojte zaboraviti da nas preporučite vašim prijateljima, da kliknete na crveno dugme subscribe, kao i na malo zvono pored toga, kako biste dobijali obavještenja o svim našim novim objavama. Hvala!